vaš stav o Ivermectinu? Ja nemam namjere komentirati bilo što što nije preporučeno sa strane ili Hrvatske liječničke komore ili Ministarstva zdravstva. Sva pojedinačna liječenja koje neki ljudi zazivaju, to je njihov osoban stav, ali to nije mišljenje niti Ministarstva zdravstva, niti Hrvatske liječničke komore. Ono što bih stvarno volio, volio bih radi i veće sigurnosti građana, radi pa i veće sigurnosti obiteljskih liječnika koji su na toj prvoj liniji u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da budu jasni protokoli i smjernice. Mislim da je to jako dobro i poželjno nakon što svjedočimo možda najvećoj zdravstvenoj ugrozi u našoj zemlji zadnjih 50 godina. A to traje, ispričavam se, a to traje već 2 godine. Ja bih stvarno zamolio da evo, konačno i to dobijemo. A ovo što bilo ko drugi predlaže, to su njegove osobne stvari. Ja mogao bih onda danas komentirati svakojake recepte koji su se pojavili zadnje 2 godine. Dakle, ovo ne preporučuje? Pa nema što preporučivati, ne preporučivati, preporučuje se ono što da liječnička komora. I ono što je evidence-based medicina, to se preporučuje, to možda komora preporučila. Možete nam upozoriti da je to štetno ili... Ma nema što se obazirati ili govoriti o bilo čemu što nije dala liječnička komora. Vi me tako možete postaviti pitanje, ne znam, jesam li za to da se da lijek protiv crva koji se dodjeljuju u koza i ostalo. Zašto? Zato što je to vama palo na pamet. I to na kraju nema smisla. Samo tren. Dakle, ja bih volio da Ministarstvo zdravstva, i ono što je jako bitno, Ministarstvo zdravstva da jasne smjernice i protokole. I za prevenciju, i za ono prvo razdoblje, i za ono kraja, tada već ide u proceduru bolnički sustav. I to je ono što ja mogu komentirati, to je ono čega se liječnici trebaju pridržavati.